Nakon ljetnih praznika, kupanja i odmaranja, školsko zvono ponovno je zazvonilo i najavilo početak nove školske godine. Ljetne radosti već od danas mijenjaju udžbenici, bilježnice i domaći radovi. Se raduješ tome? Da. A kojem predmetu najviše? Je učiti i pisati u zadaće. Jure će se s predmetima tek upoznati. Prve školske sate s novopečenim prvašićima proveo je i gradonačelnik Željko Burić u osnovnoj školi Tinujević. Ovo je bila moja osnovna škola i ovoj osnovnoj školi su prethodile nastava u barakama, takozvanim barakama, dakle na poziciji sadašnjih zgrada s lijeve strane na ulazu u grad Šibenik i to je primjer. Dakle, mi sada pričamo i o pametnim tablama i pričamo o uvjetima u školama. Dakle, mi smo išli u barake, ni sustava grijanja nije bilo, a kamoli nečeg drugoga, pa je bilo puno više djece. Radostan i težak dan kako za djecu, tako i za roditelje. Ove godine u šibenske školske klupe sjelo ukupno 3308 učenika, dok je u prve razrede upisano 409 učenika, što je 67 prvašića manje nego u prošloj školskoj godini. Da ne bježimo od činjenica i istina. Ovo je problem ne samo grada Šibenika, ja bih rekao da je ovo problem Republike Hrvatske, ovo je problem nacije, ovo je problem, pa možda ću biti presnažan pa kazati da je to problem opstanka države. Porast broja prvašića i to za 20 više nego lani jedino je u osnovnoj školi Tinujević, gdje je ove godine organiziran produženi boravak za učenike prvih razreda. Oni izjutra imaju normalnu nastavu, znači 4 ili 5 sati i iza toga taj je produženi koji traje do 16 sati i 30 minuta. Uglavnom, djeca su zbrinuta kao da su kući, pišu domaći rad i učiteljica s njima ide u šetnju, imaju nekakve aktivnosti, zabavu i tako. Uglavnom i ručak naravno. 50 učenika prvih razreda ove škole dočekao je blagoslov, ali i pjesma i ples, nakon čega su uzbuđeno pohrlili u svoje klupe, gdje ih je dočekala Ljiljana Stamenković, učiteljica 1. B. Danas će mi biti lijepo u školi i dobro ću se provesti i učiti. Bravo! A što voliš jesti? Volim jesti picu. Ja sam Cvita Friganović i nadam se da će mi biti lijepo ovdje prvi dan u školi. Bravo! I nadam se da će mi biti baš lijepo u školi. Jel voliš crtati i pjevati, Patricija? Pjevati. Aha. Koja ti je pjesma draga? Violeta. Bravo! Želimo im nek ovu dječju ushićenost zadrže što duže i da im putovanje na kojemu će se upoznati s novim izazovima, iskustvima i novim prijateljima s kojima će zajedno koračati i istraživati novi svijet, bude što uspješnije i veselije.